da vratite. A meni da vratite? Da. A nije moje. Nije moje, ja stvarno sam ekološki gospodin Kostić osviješten. Sad ste me stavili u problem da moram tražiti plastični otpad. Kako vidimo, na ovom području je država vrlo aktivna u smislu zaštite svojih interesa na području šumskih zemljišta. Pa tako, za česticu 5187/1 u vlasništvu grada Pule, zaprimljeno 21.9.2022. znači vrlo, vrlo recentno, Županijsko državno odvjetništvo pokreće spor pod brojem N-DO-21/2022. Radi se o šumskoj čestici koja se nalazi ovdje iza nas i obuhvaća cijelu ovu pristupnu cestu zajedno sa šumskim pojasem koji je okružuje veličine od oko 100.000 metara kvadratnih. Ja ću sada prepustiti riječ Ivani Nataši Turković i onda zaključiti sa još nekim informacijama. Evo, hvala, dobar dan. Dakle, kao što smo vidjeli, zahvaljujući trudu svih nas, stvari su se malo po malo ovdje počele mijenjati. Znači, već smo doznali, zahvaljujući portalu Istra24, da država potražuje 200.000, znači, kvadrata šumskog područja na području, znači, Lungomara, a od Orela smo sada čuli, znači, da se tome pridodaje još 100.000. Tako da, evo, do danas, znači, imamo situaciju da se RH opisala, znači, na područje koje već okružuje sportsko-rekreativni centar Valkane i isključuje jedino dijelove šume na kojima se nalaze, znači, čestice u vlasništvu tvrtke Valkane d.o.o., a koje između ostalog uključuju i gradski pročistač. Mislim, da, sada vidimo da su tu obljepljeni plakatići. Mi kao inicijativa nismo ništa znali o tome da se to radi. Mi smo odabrali s demokratskim putem se boriti za naš cilj. Sugrađani koji su to napravili, niti osuđujem, niti ne osuđujem, nije na meni niti da to činim. Ja sam siguran, barem u dijelu obuhvata toga što je šumsko, a što je sportsko-rekreativno. Sportsko-rekreativno ide do one linije naše, ovdje 30 metara iza, a hotel završava ovdje 10 metara ispred. Dakle, po meni je nedvojbeno da je ovo šumsko područje, a ne područje sportsko-rekreativnog centra. Pa u tom smislu se i tu mogu javljati novi pravni momenti i komplikacije. Znači, radi se o gabaritima hotela. Hotel bi se mogao graditi u gabaritima koji ne zadiru u šumsko područje. Da, što u potpunosti mijenja cijeli hotel, ukoliko je sve u redu i sa zemljištem samog sportsko-rekreativnog centra. Znači, u moje osobno ime, ja nisam član stranke platforme Možemo i sada u ime inicijative, osmoro članova organizacijskog odbora nisu članovi platforme Možemo. Jedan jeste član platforme Možemo. Ono što ću vam sada reći za Možemo je da nije bilo njih, nisam siguran da bi sve ove informacije izašle u javnost. Međutim, kada su prepustili inicijativu nama, građanima, mi koji smo istupili svi imenom i prezimenom, ne skrivajući se iza nikakvih političkih platformi, stranaka ili bilo čega, od tada do dana referenduma su to uistinu trebali prepustiti samo nama, građanima.